posljednji put vas pozdravljamo s naše ovotjedne džite ovogodišnje koja je upravo gotova. Brod smo upravo predali, otišli smo snijega, odnijeli sve stvari. Sad će zaposlenici na Vigo Chartera provjeriti je li sa brodom sve ok. Znamo mi da je, ali to moraju znati i oni. I onda ćemo dobiti naš depozit nazad i možemo mirno nastaviti svoje putovanje. Moram priznati da se jutro svi nekako osjećamo pomalo tužno i sjetno. Zato što, evo, završio se taj jedan divan tjedan našeg života. Pomalo smo i u šoku jer iako 7 dana ne izgleda nešto puno, ipak kad dovoljno je to što 7 dana niste obukli tenisice, da nakon što ih obučete se osjećate čudno. Znači, osim onog dana na Hvaru mi nismo vidjeli ni vozila ni ništa. Tako jednostavno cijeli taj... Bili smo u jednom drugom svijetu, u jednom drugom vremenu, gdje su neke druge stvari prioritet i sad smo se vratili u realnost. Tako da evo, malo smo svi pod dojmom. Moram priznati da u jednu ruku osjećam i malo olakšanje, jer ko more ne poštuje, taj ga ni ne cijeni. Ja uvijek imam jedno malo strahopoštovanje prema moru i onda uvijek jedan dio meni kad završi skiperaže sretan što je sve prošlo dobro, u redu i što nismo imali nikakvih problema. Već se sad posada je već sjela na kavu, kuju se planovi za dogodine, kakav ćemo brod uzesti, veći, manji, gdje ćemo ići, što ćemo vidjeti, hoćemo li ići na ista mjesta, na druga mjesta. Tako da istog mogu zaključiti da je sve prošlo ok, da su svi zadovoljni, svi su sretni. Moram reći da su svi bili prvi put na brodu i da su zaključili da je ovo puno bolje i od apartmana, i od hotela, i od bilo čega. Ja sam naravno znao da će to biti tako, ali eto, oni nisu. A nadam se da će ova serija reportaža i kod nekih od vas pobuditi želju da isprobaju i ovaj vid turizma, jer živjeti u Hrvatskoj, biti Hrvat, a ne projedriti našim plavim Jadranom, to je zaista jedna grehota, pogotovo kad znate da ljudi iz cijelog svijeta dolaze ovamo da bi tako nešto radili. Poštovani gledatelji, toliko od nas. Pozdravljam vas srdačno još jednom. Ovaj put, zaista posljednji put u našoj seriji, u našem serijalu Džitom po Jadranu. Pišite nam u komentare želite li gledati još jednom neku džitu sa drugim mjestima, drugim otocima, drugim valama, ili je ovo bilo dovoljno za sve što vas zanima i što vas mogu zanimati. Srdačan pozdrav i ostanite uz online live Croatia TV i Croatia Selling stranicu.